Izrael. Djevojčica je odrasla u Bauerovoj ulici, a nema pouzdanih tragova u sudbini nje i njenih roditelja. Ustaško redarstvo, židovski odsjek, Zagreb. Niže potpisana, najuljudnije umoljavam cijenjeni naslov za dobrotu da se mojeg tatu Leopolda Singera oslobodi iz zbirnog logora na Zavrtnici, molbu obrazlažem za sljedećinu. Rođen je u Đakovu, star 58 godina, a već 30 godina potpuno gluh, dakle smatram nesposoban za svaku službu. Kad bi samo naš Führer znao za ovo, kad bi samo on znao za ovo. Moja prijateljica koja je bila kod nas sakrila se na balkonu. Bila je sva promrzla na hladnoj novembarskoj noći, samo u noćnoj košulji. Rekla mi je da se još jučer dvoumila da li da povjeruje svom očuhu koji je bio židov i koji je objasnio neke stvari o nacistima, ili pak svojoj teti od koje je došla u posjetu i koja je gorljivo podržavala naciste. Hvala vam da ste došli na ovo obilježavanje koje održavamo već nekoliko godina. Rečeno je o čemu se radi. Ja bih volio ispričati priču o kristalnoj noći, ali jednoj drugoj publici, a ne vama. Zbog toga što mislim da većina, gotovo svi od vas, sve to što bi ja mogao reći znaju. Problem je u tome što u ovom gradu, u ovoj državi, u svim zemljama Europske unije, kao da je imunitet koji je poslije Drugog svjetskog rata postojao, koji je potaknuo jednu grupu hrabrih ljudi i odlučnih da pokušaju napraviti nešto protiv sudbine. A sudbina je bila da je svakih 20-30 godina u Europi izbijao rat između europskih država. Preko njemačke granice u Poljsku, Poljaci, a oni su bježali iz Poljske zbog toga što je prije Prvog svjetskog rata antisemitizam bio jači u Poljsku. Isto tako bih rekao da sam zaista iznenađen da javna televizija HTV danas nije imala vjerojatno mogućnosti ili nije željela u emisiji koju svaki dan slušam, a to je dogodilo se na današnji dan, nije ništa, nijednu riječ rekla o ovom današnjem danu, o kristalnoj noći, danu koji je jedan od najstrašnijih dana u povijesti čovječanstva.